Ciljaj visoko bio bi naravan nastavak Darwinovoj mudrosti važnosti prilagođavanja promjenama, koje je čak i inteligencija rekoše podređena. Ciljaj visoko naziv je BASF-ove agrokonferencije održane u Zagrebu, a koja je okupila izniman broj zainteresiranih korisnika, farmera i distributera, svjesnih važnosti prilagođavanja galopirajućim klimatskim promjenama koje se neizostavno reflektiraju na poljoprivrednu proizvodnju. BASF je saveznik svakog farmera u suzbijanju korova, insekata, bolesti, ali i osiguravanju rasta uzgajane kulture i maksimalnom prinosu, a uslijed čega se svaka riječ na agrokonferenciji slušala s iznimnom pozornošću. BASF se farmerima istinski stavio na dispoziciju u svrhu preventivnog djelovanja. Godine rada i istraživanja svjedoče sustavnoj prilagodbi i maksimalnoj efektnosti u izuzimanju stvaranja rezistencije korova. Farmeri okupljeni u Zagrebu itekako su svjesni važnosti suradnje s BASF-om. Od korova se štiti primjenom integralnih mjera koje podrazumijevaju mehaničke, biološke i kemijske mjere. Slikovito je to prikazano na primjeru soje, a koja najzad i ima svojstven pristup kakvog BASF priprema za svaku kulturu. Herbicid je bio prvom temom agrokonferencije, njegova primjena, sposobnost, rezultati. Za primjenu nakon sjetve prije nicanja to je herbicid Frontier. Njega preporučujemo u kombinaciji sa nekim partnerom. Prednost mu je što ima aktivnu tvar koja je na neki način vrlo niskog rizika da se pojavi rezistencija. Primjenom osnovnog tretmana proizvođači kupuju vrijeme, a u tom kontekstu mi preporučujemo proizvod Korum. Korum je već jako poznati brend proizvođačima soje i mi smo zapravo htjeli dati neke preporuke koje se tiču takozvane split aplikacije, posebice za one terene gdje se javljaju uz jednogodišnje i višegodišnji korovi. Fungicid je jednako važan element kemijske zaštite poljoprivredne proizvodnje. Postoje kulture manje ili više osjetljive na te vrste oboljenja, no BASF je odgovorio zahtjevima poljoprivrednika. I vrlo je važna savjetodavna susretljivost BASF-a, a gdje bez imalo sumnje imaju iznimno znanje u primjeni fungicida uz ranije spomenute herbicide. Ovdje je bilo najviše riječ o fungicidu Priaxor i on je na neki način osnova svakog programa zaštite žitarica. Naglasila bi da ako ga primjenjujete u T1, znači na početku vlatanja, tada osiguravate siguran i snažan start u vrijeme kada je pšenica u najintenzivnijem periodu. Sljedeći rok primjene fungicida je svakako početak zastavice i to je, usuđujem se reći, najvažniji rok primjene fungicida. Najzad BASF, osim još tretmana protiv insekata, tretmana za osiguravanje pravilnog rasta, o svojim kupcima skrbi na način da prođu što je povoljnije moguće i osiguraju maksimalnu dobit. Stoga BASF ima i odgovarajući akcijski cjenovni pristup, mogućnosti uštede. Princip vaučera je sljedeći. Znači, kombinacijom dva preparata, Priaxora i Biatlona, njihovom kupovinom, automatski za 20 hektara ostvarujete pravo da vam BASF isplati na račun 370 kuna. To je promocija za proizvođače pšenice i ječma. Za proizvođače soje imamo drugi alat koji će sniziti njihove troškove proizvodnje. Radi se o kombinaciji Korum plus Dash, u kojem se i na Korum i na Dash zajednom kupovinom dobiva 5% dodatnog rabata i na Korum i na Dash. Znači, a treća promocija je promocija Focus. Za jednaku količinu Koruma, ako kupite i naš graminicid Focus, dobijete 15% nižu cijenu na naš graminicid Focus. Dakle, ciljajte visoko uz BASF. BASF-ovi proizvodi su kod nas prisutni već godinama i primjenjujemo ih u svim poljoprivrednim, odnosno ratarskim kulturama s kojima se bavimo i koje proizvodimo. Sigurni preparati, znači njihova primjena u našim uvjetima u kojima ih primjenjujemo, daje vrhunske rezultate, daje kvalitetu i na kraju, kad sumiramo rezultat, daje nam normalno i nekakvu zaradu.